malo drugačiji zadatak nego prethodni koji je broj 6. Univerzalni recept za rješavanje fizičkih problema uvijek pratimo. Prva stvar, pročitati zadatak. Na tijelo djeluju dvije sile u različitim smjerovima. Jedna iznosi 15 N, a druga 7 N. Tijelo se zbog toga pomaknulo za 6 metara. Koliki su rad izvršile te sile? Drugi korak, razmisliti o problemu. Da vidimo što nam je zadano. Zadane su dvije sile, ali one djeluju u različitim smjerovima. Jedna je veća, druga je manja, što zapravo znači da ćemo trebati nekakvu rezultantu gledati. Isto tako znamo koliko se pomaknulo, ja sam sad zaboravio taj broj, i traži se rad. Ok. Treći korak, pročitati opet, ali sa razumijevanjem. Znači, na tijelo djeluju dvije sile u različitim smjerovima. Jako bitna stvar. Jedna iznosi 15 N, a druga iznosi 7 N. I zbog toga se tijelo pomakne za 6 metara. Rad je naša nepoznata varijabla, a poznata je 6 metara, 15 i 7 N. Idemo zapisati naše poznate varijable. F1 je 15 N, F2 je 7 N, pomak je 6 metara, rad je ono što se traži, simbol za rad je W. Šesti korak, pretvoriti mjerne jedinice u SI sustav. Sila su u njutnima, udaljenost je u metrima, rad će biti u džulima. Možemo se sjetiti da je džul zapravo njutn puta metar po samoj definiciji rada, koji kaže da je rad fizička veličina koja je jednaka umnošku sile i puta, odnosno komponente sile koja uzrokuje pomak i iznosa tog pomaka. Komponente sile. Skica vrijedi 1000 riječi. Idemo je nacrtati. Na nekakvoj podlozi neka se nalazi, a opet, nekakav blok. Sad ću sve sile crtati tako da djeluju, da je njihovo hvatište zapravo u težištu u centru mase. Jedna sila iznosi 15 N, druga sila iznosi 7 N. Ako se sjetimo opet definicije, rad je skalarna fizička veličina jednaka umnošku magnitude, to jest iznosa pomaka, i komponente sile u smjeru pomaka. Ključna riječ je ovdje zapravo komponente sile u smjeru pomaka. Što ovdje zapravo imamo? Imamo dvije sile u različitim smjerovima. Jedna je veća, druga je manja, što znači da će rezultanta biti u smjeru veće. Ajmo to nacrtati. Neka je ova veća prema desno, neka je ova manja u suprotnom smjeru, 7 N. Rezultatna sila, nazovemo je F ukupno, će u ovom slučaju biti po iznosu F1, koji je ovaj veći, minus F2, koji je ovaj manji. I njezinu silu ćemo, i tu silu ćemo rezultantnu, odnosno ukupnu silu staviti ovdje. Ona će biti prema desno, ali će biti za ovoliko manja, što znači tako negdje. I to je naša F ukupno. Sjetite se da vektore možemo translatirati, pa
tek toliko da ne crtam na istom mjestu da napravim nekakav bučkuriš, sam je pomakao i nacrtao tu malo ispod. Ta sila, to je ta komponenta koja uzrokuje pomak. I to pomak od naših 6 metara. Što znači da će u konačnici se naš blok pomaknuti za 6 metara. Ajmo dalje. Rad je naša nepoznata varijabla. Rad je fizička veličina koja je skalar, znači samo je brojčana vrijednost, jednaka je umnošku iznosa pomaka i komponente sile. Ja ću sada reći ukupna sila koja djeluje u ovom konkretnom slučaju. Uvijek je ukupna sila nekakva sila koja će pomaknuti to tijelo. Kod nas ukupna sila je F1 minus F2 i umjesto ovo F ukupno ću uvrstiti F1 minus F2. Znači imam u zagradi F1 minus F2 što množi S. Zapisali smo jednadžbe, prikazali smo našu nepoznatu varijablu kao funkciju poznatih varijabli. To je naš, koji je ono bio 10. korak. Uočite da je nepoznata varijabla rad, a sve što znamo su naše poznate varijable. Jedna sila, druga sila i put. Sada uvrštavamo brojeve. F1 je 15 njutna, minus F2 je 7 njutna, minus je zato što je ta sila u suprotnom smjeru. Po našem dogovoru mjerne jedinice odvajamo uglatom zagradom. I to sve množimo sa 6 metara. Opet, ovo je u zagradi. Kada gledamo, imamo newton minus newton će svejedno dati newton. 15 minus 7 je 8 puta 6 metara što je ostalo. To je rad. 6 puta 8 je 48. Ne morate za to koristiti kalkulator, nadam se. 48 čega? Newton metara. Newton metara. Ako se sjetimo da je zapravo joule po definiciji Newton metar, možemo napisati rezultat koji kaže da je rad potreban za pomicanje tog nekakvog tijela za 6 metara u vrijednosti od 48 džula. Tada!